Kompanija Europack je iz Zagreba. Bavi se ambalažom, ambalažnim materijalima i strojevima za pakiranje tehničkih i prehrambenih proizvoda pojedinačno i skupno. Europack ima svoje podružnice, odnosno svoja zastupstva u diljem cijele Hrvatske, pa tako imamo predstavništvo u Splitu, predstavništvo u Rijeci i predstavništvo u Slavonskom Brodu. Osnovna djelatnost je znači ambalaža, ambalažni materijali i strojevi za pakiranje. Pored kompanije u Hrvatskoj imamo i sestrinsku kompaniju u Bosni i Hercegovini koja se zove Interpack i bavi se također ambalažom, ambalažnim materijalima i strojevima.